Lijep pozdrav, dragi prijatelji i pratioci moga kanala. Sada u junu povrće prosto buja. Međutim, mlado povrće je i na meti raznoraznih štetočina. Listovima krastavaca vrlo često ćemo primijetiti razne sitne tačkice, mrlje. Da li su one žute ili bijele, nije bitno, one nam govore da je tu prisutna neka štetočina koju često ne možemo vidjeti golim okom, a veći dio tih štetočina nalazi se i na naličju lista. Grinje ili trips je vrlo teško primijetiti golim okom, jer o njihovom prisustvu svjedoči pojava tih mrlja na licu lista, ali one uglavnom obitavaju na naličju lista i često možemo naći sitnu mrežicu, paučinu, a to je u stvari mehanička zaštita kojom se grinje ili trips štite od ostalih štetočina. Nama su svakako najinteresantnije te grinje. U suštini to je obični paučinasti prelac kojeg mi uglavnom zovemo crveni pauk. Njegova pojava je izuzetno štetna za biljke. Ove vrlo sitne grinje hrane se isisavanjem biljnih sokova sa naličja lista i zbog toga se na gornjoj strani lista prvo pojavljuju sitne žučkaste ili srebrnasto bijele pjegice. Ako se ne reaguje na vrijeme, lišće počinje ubrzano da žuti, suši se i otpada, što može potpuno uništiti rod krastavaca. Mrežicu koju vidimo na poleđini listova nam je često jedini pokazatelj da se tu nalaze ove štetočine. Tokom suvih i ljetnih dana crveni pauk se bukvalno širi munjevitom brzinom i zna nam se desiti da u roku od 2-3 dana gotovo svi listovi krastavaca požute. Crveni pauk apsolutno ne podnosi visoku vlažnost vazduha i zato je on najprisutniji ljeti kada imamo velike vrućine i vrlo suh vazduh. Znači, sada možemo pribjeći, kada primijetimo tu uslovno rečeno paučinu, prskanju, odnosno orošavanju listova sa donje strane. To treba raditi isključivo predveče, a na taj način mi povećavamo vlažnost vazduha, a ujedno ćemo jačim mlazom fizički sprati tu mrežicu i grinje sa naličja lista. Da primijetimo tu paučinu, jer crvenog pauka vrlo je teško vidjeti golim okom. Možemo napraviti najbrže jedan rastor od usitnjenog bijelog luka, znači 100 grama, a to je jedna čitava krupnija glavica ili dvije sitnije glavice. Treba sitno isjeckati ili samljeti u blenderu i to prokuvati. Nakon toga ohladiti, procijediti i prskati naličje listova, jer sumporni spojevi koji se nalaze u bijelom luku djeluju kao vrlo snažan prirodni repelent. Jedan drugi vrlo efikasan rastor možemo napraviti od ovih zaperaka koje kidamo na paradajzu. Ukoliko eventualno nemamo dovoljno zaperaka, može se pokidati i jedna šaka donjih listova. Zaperke ili listove treba isjeckati vrlo sitno i preliti sa 1 litrom mlake i vode, to ostaviti da ostoji
preko noći, znači najmanje 12 sati i nakon toga to procijediti. Taj rastvor može se dodati i mala čašica piva i potom prskamo krastavce ili boraniju, gdje se isto tako vrlo često pojave ove paukove grinje. Paradajz sadrži alkaloid solanin, koji je prirodni otrov za grinje i lisne vaške pa se pokazao kao vrlo uspješan u uništavanju ovih štetočina, a taj solanin je potpuno bezopasan za ljude. Rastvor koji pravimo od bijelog luka možemo obogatiti i sa 2 kašičice ljute mljevene paprike, a sve to preliti sa 1 litrom toplog čaja od kamilice, jer kamilica blagotvorno djeluje na oštećene listove koje su grinje načele sisajući sokove. Ovaj rastvor treba ostaviti da stoji 24 sata i može se dodatno razvlačiti sa još 1 litrom vode i sa tim prskati svo povrće, najbolje preventivno, a pogotovo u mjesta gdje smo primijetili paučinu. Ono što je vrlo bitno, sva ova prskanja bilo kojim rastvorom moramo ponavljati svaka 2-3 dana, jer rastvori ne ubijaju jajašca, a sasvim je sigurno da na naličju lista ima jajašca od paukove grinje. Znači, preparati djelovali uspješno, moramo prskati svaka 2-3 dana tako da bi uništili grinje odmah čim se izlegu. Isto tako kod prskanja uvijek treba krenuti od najdonjih listova i posebno naličje dobro isprskati. Prskanje treba ponavljati svaka 2-3 dana, jer ne smijemo dozvoliti da se grinje namnože. Znači, čim na prvom listu primijetimo tu njegovu paučinu, treba preduzeti sve mjere da se on suzbije. Grinje mogu napraviti užasno veliku štetu i uništiti višemjesečni trud. Ponekada je dobro ostaviti te najdonje listove na kojima je očigledno da su se grinje pojavile, da one jednostavno grickaju te listove, a prskati sve iznad tih listova tako da ih sa tim rastvorima jednostavno odbijemo da idu uz stabljiku. Naravno, najbolje ih se riješiti u cijelosti, ali je to vrlo teško, pogotovo za vrelih vrućina, iako kasno predveče spiramo grinje sa tih listova, tu može doći do i neželjenih posljedica, tako da treba vrlo oprezno pristupati toj radnji.